Među krovovima gornjega grada smjestio se jedan mali vrt. Minijaturna stabla oblikovana s puno ljubavi otkrivaju kako je riječ o bonzai filozofiji. Ne dajte se zbuniti, vrt nema nikakvo podzemno sklonište. U njega se dolazi direktno iz dnevnog boravka. U ovoj privilegiji uživa njegov tvorac i veliki zaljubljenik u bonzai umjetnost. Krenulo tako što sam vidio jednu krasnu izložbu gospodina Petra Vrgoća, koja je bila u susjedstvu u Prirodoslovnom muzeju. To je bila prva izložba bonzaja hrvatskih. I nakon toga sam se ja oduševio, s obzirom da sam imao tu terasu, sam polako počeo i ja uzgajati mala drvca. Bilo je to prije 25 godina kada je gospodin Pavletić krenuo u prirodu u prvu potragu za perspektivnim bonzai stablom. Danas na svojoj krovnoj terasi ima zavidnu kolekciju. Ovo je jedan crni bor, porijeklom s Učke. Pored njega je jedan bor koji je izrastao iz sjemena, ali evo, sad mu je već nekih 20 godina dok je došao do ove faze. Održavanje vrta dosta je zahtjevno. Potrebno je redovito zalijevanje, oblikovanje, presađivanje, no sve to donosi neprocjenjiv užitak. Gospodin Pavletić zna obiteljsku biografiju svakog drvca. Jedan kineski brijest koji je došao kao bonzai, a onda je umro, ali u međuvremenu dao svoje potomke i ovo je jedan od njegovih sinova. Ovom pokloniku bonzai i feng shui filozofije ništa manje drage nisu i naše domaće biljne vrste. To je brnistra, u primorskim krajevima poznata kao korov. Nekada je biljka od koje su se izrađivala tkanja razna. Čudom nekim je uspjela preživjeti ove naše kontinentalne uvjete i svake godine nas nagradi sa ovakvim prekrasnim žutim cvijećem. Prekrasne svibanjske ruže osvajaju na prvi pogled. Čak je i jedna božićna zvijezda našla svoje mjesto pod zagrebačkim suncem. Baš kao i ove slasne bobice. Šumske jagode su uglavnom došle sa šumom. Znači u zemlji oko drveća bile su šumske jagode, pa su ona stigla također ovdje i lijepo se udomačila. Vrtom na krovu gornjogradske kuće širi se miris šume, ali i Mediterana. Izdvojio bi čokoladnu mentu, majčinu dušicu, origano. Uvijek se nađe i poneki hrast usput, a svi su oni u lijepoj sjeni jedne borovice, stare 30 godina, porijeklom sa Žumberka. Pri odabiru gospodin Pavletić vodi se ljepotom biljke, a ne nužno bonzai formom. Tako su se uz kamene figure kao važan element bonzai filozofije smjestile različite vrste. Ovdje imamo jedan vodeni dio vrta. Nije baš jako veliki, ali dovoljno veliki da u njemu procvjetaju lopoči za koji tjedan. Pored toga imam tu više vrsta dunjarica, koji su vrlo zahvalan materijal za bonzai, jer imaju vrlo male listiće i male plodiće. I na kraju smo saznali malu tajnu velikog zaljubljenika u bonzai. Iako je posebno ponosan na zbirku japanskog javora, domaći borovi i jelke najbolji su za oblikovanje.